Pozdrav svima! Jedna od čestih tema za koju korisnici pitaju je upravo rad s projektima koji imaju definirane velike koordinate kako bi se objekt točno geografski pozicionirao. Ova situacija se najčešće događa prilikom uvoza IFT datoteke iz drugih softvera. Ovdje imamo jedan primjer objekta koji se nalazi na većoj udaljenosti od ishodišta. Koristit ćemo naredbu Measure Coordinates i odmah možemo primijetiti velike vrijednosti po x-u i po y-u. CAD softveri obično nisu optimizirani za rad s velikim koordinatama gdje se može dogoditi neispravan proračun količina, čudan prikaz tekstura ili armature, opisa, nefunkcioniranje presjeka i sl. U našem primjeru vidimo da se otvori ne prikazuju ispravno na objektu. Najprije ćemo prikazati princip rada gdje korisnici naprave početničku grešku, a to je da objekt ostave na izvornim koordinatama, a u postavkama projekta promijene samo odmak koordinata, što zapravo ne rješava problem. Dakle, otvaramo Project Management i desnim klikom na naš projekt otvaramo njegova svojstva. Ovdje unosimo odmak koordinata sa predznakom minusa kako bi se objekt fiktivno postavio u ishodište. Nakon što potvrdimo promjene, možemo ići ponovno na naredbu za mjerenje i provjeriti koordinate. Vidimo da su koordinate sada na nuli, ali početne koordinate bez odmaka su i dalje velike. Nama treba obrnuta situacija, da je objekt stvarno blizu nuli, a da konačne koordinate budu tamo gdje se objekt stvarno nalazi. Idemo to odmah ispraviti. Vratit ćemo se u postavke projekta i isključiti za početak odmak koordinata. Zatim idemo na naredbu Move i odabiremo cijeli objekt. Napominjem da je u ovom trenutku bitno prebaciti sve što se u projektu nalazi, sve crteže zajedno. Prije toga napravite backup vašeg projekta. Ako se sve uspješno prebaci, bit će potrebno ponovno izraditi nacrte ako ste ih prije toga imali izrađene. Svakako se prebacivanje preporuča u onom trenutku kad započinjete rad s projektom. Odredit ćemo početnu točku za pomicanje. Nakon toga, prebacit ćemo se u rad sa globalnim koordinatama i za x i y unijeti vrijednost 0. Tad će cijeli objekt biti u ishodištu, a svi otvori će se normalno prikazati. Za provjeru možemo ponovno izmjeriti koordinate. Napominjem da se vratite u rad s delta točkama kako ne biste ostali u radu s globalnim koordinatama. Vidimo da je objekt sad u ishodištu. Nakon toga možemo ponovno otvoriti postavke našeg projekta i dodati odmak koordinata, točno na točku gdje objekt treba biti u stvarnosti. Ako sada izmjerimo koordinate, možemo vidjeti da su koordinate bez odmaka jednake nuli, a da su konačne koordinate stvarne koordinate objekta. U ovom trenutku radite operacije približno ishodištu, a prilikom izvoza modela, model se izvozi na njegovim stvarnim koordinatama. Hvala vam na pažnji i vidimo se u nekom od sljedećih videa.